Generacija vaših pradjedova, prabaki, očeva i majki imale prilike promatrati razvoj Apollo programa, tada najvećeg i najskupljeg projekta u povijesti čovječanstva. Apollo je bio sin Zeusa, bog sunca, bog izlječenja, znanja i zaštitnik mladih, jedan od najvažnijih bogova u grčkoj mitologiji, stoga ne čudi izbor njegovog imena i za najvažniji svemirski program. Ali Apollo je imao i sestru blizanku, božicu mjeseca po kojoj je nazvan najnoviji nasin svemirski program koji za cilj ima do 2024. godine vratiti čovjeka na mjesec. Novi program za nove generacije po imenu Artemis. We're going to the moon to explore, and we're going to the moon for scientific discovery. Our destiny is always to go and see what's further and what's next. The moon is a stepping stone, and the moon is a place we need to learn how to live so that we can continue to go beyond. We are focused. We are focused on all that lies before us. Only together will we bring to life this global ambition of returning to the moon. And while our work is far from finished, we've never been closer to seeing a new generation step beyond our home planet. We are building on the achievements of those who came before. The giants who conquered gravity and raised a banner in the heavens, they beckon us to go farther, to the moon and on to Mars, to seek a deeper understanding of our universe and bring all that we learn home. 2020 was a year of unpredictable hardships, and yet, step by step, we resolve to press forward toward this grand vision. The daily efforts of thousands of suppliers from all across this country and around the world fed into stunning milestones and laid the groundwork for history. Launch team, go. Artemis has been woven into our culture. It has fostered collaboration across the aisles and across the ponds. It has grown beyond plans and preparations to include hardware and software. And now, it has a heartbeat. You can feel the momentum. It is undeniable. We are going. And together, we will see Artemis light the way. Our mission to the moon is no longer some far-fetched dream. This is reality. We are going. This is the next step in evolution. They're not just PowerPoint slides. They're actually metals being bent, shaped, formed to build the things that we're going to use. This is real. This is going to happen. We're going. We are going to the moon to learn how to live on other planets for the benefit of all. Let's go. Što god misli o NASA-i, morate im priznati jednu stvar. Stvarno imaju odličan smisao za marketing. Dobrodošli na Balkan Info kanal. Whoa. Oh my god. There you go. There's your methane leak. Ovako je završilo najnovije testiranje SpaceX kompanije Elona Muska i to u spektakularnoj buktinji. Vjerojatno čovjek sa najvećom knedlom u grlu nije bio Elon Musk nego japanski milijarder po imenu Yusaku Maezawa. Čovjek koji bi u ovoj letjelici za samo 2 godine treba poletjeti na turistički put oko mjeseca. Ono što je jako zanimljivo je to da i vi osobno imate mogućnost otići na taj put oko mjeseca i to zahvaljujući upravo ovom milijarderu. Ali o tome ćemo nešto malo kasnije, jer danas ćemo govoriti o najnovim vijestima iz svijeta znanosti i svemirskih istraživanja, ali i turizma. NASA-in najnovi rover konačno je sletio na Mars kao što smo i najavljivali prije nekoliko mjeseci. Ima jednu jako zanimljivu misiju važnu za sve nas, za koju sam nedavno dao i neka predviđanja. SpaceX trenutno ima poteškoće u fazi testiranja svog Starshipa. Japanski milijarder otvorio javni natječaj za sve ljude koji imaju želju otići zajedno s njim na put oko mjeseca. NASA napravila promidžbeni spot za svoj najnoviji Artemis program koji za cilj ima vratiti čovjeka na mjesec i to već 2024. godine. Jedna jako zanimljiva anomalija pronađena na fantastičnom gigapanu fotografiranom od strane Curiosity rovera. Jako zanimljive novosti i jako zanimljiva vremena su pred nama. Pa da krenemo. Prije samo nekoliko dana SpaceX doživio je i treću nesreću u testiranju svog svemirskog broda po imenu Starship.
Nakon SN8 i SN9 koji su testirani 9.12. prošle godine i 2.2. ove godine koji su nakon leta eksplodirali pri slijetanju, prije nekoliko dana testiranje SN10 koji je uspješno poletio, dosegnuo visinu od 10 km i nakon 6 minuta i 20 sekundi uspješno sletio. Ali 8 minuta nakon slijetanja na lansirnoj platformi došlo je do tehničke greške nakon koje je ovaj brod eksplodirao. I za one koji ne znaju, ako smo već govorili o tome, Starship je projekt SpaceX kompanije koja je za cilj ima s ovim svemirskim brodom prevoziti putnike na mjesec, ali dalje prema Marsu, i sigurno je ova testiranja sa zanimanjem pratio japanski milijarder Yusaku Maezawa. Prvi budući putnik turist na putu oko mjeseca koji je već skupio sva raspoloživa mjesta za buduće lansiranje koje bi se trebalo dogoditi 2023. godine, što je relativno blizu. Ali ovaj milijarder na ovaj put ne želi ići sam. I nedavno je otvorio javni natječaj za rijetku priliku kojem poziva sve ljude da se prijave, nakon čega će odabrati 12 pod navodnicima sretnih dobitnika koji će upraviti društvo na privatnom putovanju koje će trajati tjedan dana. Put i svi troškovi su naravno plaćeni, na vama je da se prijavite ako ste zainteresirani. Tko zna, možda baš vi budete sretni dobitnik. Ono što je prema mom mišljenju realnost je to da će ovaj put sigurno biti odgođen. 2 godine do povijesnog putovanja i 3 katastrofalne nesreće koje trenutno jednostavno ne ulijevaju povjerenje, ali tehničke poteškoće će se sigurno otkloniti i ovo putovanje će se dogoditi prije ili poslije. Ali bio bi zaista iznenađen da se to dogodi za samo 2 godine. Napredak i usavršavanje se nezaustavljivo događa i ne zaboravite, Werneru von Braunu su trebale 100 neuspjelih lansiranja prije nego je usavršio V rakete. A svi znamo gdje je kasnije završio i što je na kraju radio. Potrebno je samo vrijeme i naravno novac, a Elon Musk ima jedno i drugo. Razlog zašto smatram zašto je teško izvedeo da će ispoštovati ove rokove je povijest kompanije i sam Elon Musk koji ima prevelike želje u prekratkom roku. Nema nikakve sumnje da će Elon Musk s vremenom uspjeti razviti ovaj program, ali ako uspije ovo što je zamislio, to će značiti da bi jedna privatna kompanija, i to sa puno manje iskustva od NASA i drugih svjetskih agencija, da bi uspjela vratiti čovjeka na, to jest oko mjeseca, prije dne NASA, to jest njihovog najnovijeg Artemis programa koji za cilj ima samo godinu dana kasnije, to jest 2024. godine na površinu mjeseca spustiti prve astronaute i prvu ženu u povijesti nakon 1972. godine. Što nas dovodi do Artemis programa i to najavljenog u bombastičnom traileru objavljenom prije samo 4 dana kojeg ste imali prilike vidjeti na početku današnjeg videa. Novi povijesni program za nove generacije koji ima ambiciozan plan na čije razvijanje nećemo morati dugo čekati. Nakon previranja za vrijeme Obamine administracije, rezanja budžeta i raznih programa, NASA je spala na bljedu sjenu. Ali neočekivano program, financije i razvoj u život vraća ni više ni manje nego Donald Trump i do 2017. godine. Nakon čega kreće veliki uspon i razvoj programa Artemis uz razvoj novog svemirskog broda po imenu Orion. I za razliku od prijašnjeg Apollo programa, Artemis je puno ambiciozni program sa dugoročnim ciljem prve prave kolonizacije mjeseca. To pomoću izgradnje budućih možda i samoodrživih baza koji će biti trajni dom astronautima. Pomoću nove moćne rakete SLS i novog svemirskog broda po imenu Orion, NASA uskoro planira 3 misije. Artemis 1 bez posade koji za cilj ima testiranje sustava i novih tehnologija na putu oko mjeseca u 11. mjesecu ove godine. Nakon toga stiže Artemis 2, misija sa ljudskom posadom koja će krenuti na testni let oko mjeseca, ali bez slijetanja u 8. mjesecu 2023. godine. I konačno 2024. godine Artemis 3, koji za cilj ima slijetanje lunarnog modula sa ljudskom posadom. Prvi takav događaj nakon više desetljeća. Čitajući i proučavajući njihovu misiju, lako je zaključiti kako ovaj novi program predstavlja prekretnicu. I cilj nisu kratke šetnje astronauta koji bi donijeli nešto uzoraka na Zemlju. Ovdje je cilj puno ozbiljniji i stvara se trajno uporište na mjesecu na kojem će se testirati život u surovom okolišu. Planira se detaljno istraživanje od strane ljudi, ali i robotskih vozila mjesečevog južnog pola, pronalazak i iskorištavanje vode za koju znamo da postoji na mjesecu i testiranje postojećih tehnologija. Znači ono što je trenutno međunarodna svemirska stanica, uskoro će postati sam mjesec i to sa svojom prvom bazom u budućim misijama. Ovo su bliži kratkoročni ciljevi, a duži su nastavak putovanja prema Marsu i mjesec je ključna stanica i uporište s kojim bi se lansirale misije na Mars. Puno jednostavnije i jeftinije lansirati rakete sa mjeseca prema Marsu nego sa Zemlje. To je iz jednog prostog razloga, a to je puno manja mjesečeva gravitacija. Gorivo i rakete bi se dopremale na mjesec i tamo bi se sklapale te lansirale dalje prema Marsu ili bi se lansirale i same orbite oko mjeseca. Ako usporedimo NASA i SpaceX kompaniju i razvoj njihovih programa,
Mislim da NASA ima realistični datum koja bi mogla ispuniti ako Artemis 1 napravi svoj probni testni let u 11. mjesecu ove godine bez ikakvih problema. I 2024. godine je jako blizu kada u planu imaju vratiti i čovjeka na mjesec. Što se tiče samog slijetanja na mjesec sa ljudskom posadom, davno sam dao svoje mišljenje na tu temu. I vjerovali vi ili znali što se dogodilo i što će se dogoditi, sigurno je to da će se zabaviti jedni i drugi. Jedni promatrajući hod astronauta i video sa mjesečove površine, i drugi koji će tvrditi da je to sve laži, kompjuterska grafika i montaža. Jedno je sigurno, svi ćete se vi zabaviti na ovaj ili onaj način u vremenima koja su pred nama. A ako smo jednu stvar usavršili kao civilizacija, onda je to sigurno slanje robotiziranih vozila i letjelica na druge planete, pogotovo na Mars. Nakon više neuspjelih pokušaja Sovjetskog saveza i Sjedinjenih Američkih Država, zadnjih nekoliko desetljeća zaredale su mnoge uspješne misije. Danas ćemo govoriti o jednoj najnovijoj, kao i sve misije u današnjem videu, najambicioznijom, a to je NASA-in Perseverance rover koji prije nekoliko dana uspješno sletio na Mars i slijetanje koje po prvi put u povijesti možete vidjeti u videu visoke kvalitete. Trebale su godine razvoja tehnologija da bi ovako nešto bilo moguće. Ponekad kada se nađete van grada, nekoliko desetaka kilometara od bazne stanice vašeg mobilnog uređaja i pokušavate otvoriti web stranicu koja se otvara puževim korakom i već vas pomalo lovi nervoza zbog sporosti interneta, možda će vam biti jasni zašto prije nismo imali videe koji su samo tako dolazili sa površine drugog planeta. To udaljenog od nas gotovo 230 milijuna kilometara. Potrebno je određeno vrijeme da bi jedna jedina fotografija visoke rezolucije putem signala došla do nas. I ovaj put smo dobili nešto puno bolje. Kao što možete vidjeti u ovom videu koje možete svjedočiti povijesnoj, jako važnoj misiji za koju sam prije nekoliko mjeseci predviđao određene stvari. Najveći i najnapredniji rover u povijesti veličine malog gradskog auta i težine 1 tonu uspješno je sletio prije samo nekoliko dana u jedan krater jako zanimljivog imena. Njegovo ime je Jezero i ovaj rover je već napravio svoju prvu probnu vožnju. Samo mjesto sletanja ima jako zanimljivo ime i sam krater dobio ime po selu u Bosni i Hercegovini čija općina, kada je čula ovu vijest, organizirala i proslavu čast sletanja ovog rovera. Krater Jezero je okružen, pazite sad ovo, dolinom rijeke Neretve. Jugozapadno od kratera Jezera nalazi se dolina rijeke Une, a sjeverno od njega nalazi se dolina rijeke Save. Jako zanimljive imena koje nisu slučajno dana ovom području, jer krater Jezero širine 45 km u svojoj drevnoj prošlosti zaista bilo jezero. I to jezero u koji su ljevale ove rijeke, čije korito u ovom slučaju rijeke Neretve jasno možete vidjeti na satelitskim kartama. A ako geologija ukazuje da su na tom mjestu nekada tekle rijeke uljevajući se ovo jezero, to je savršeno mjesto za vašu misiju. A Perseverance rover naoružan najpreciznijim i najmodernijim alatima za glavnu misiju ima pronalazak tragova drevnog života. I upravo je ta misija ona misija za koju sam predviđao da će takve tragove uskoro i pronaći. Svi tragovi upućuju na to da su na tim mjestima u obilnim količinama nekad tekle rijeke koje se uljevale u jezero, donoseći svoje sedimente i naslage. S obzirom da je logično pretpostaviti da sama voda u takvim gotovo zemaljskim uvjetima znači život, mišljenja sam da ako ovaj NASA-in rover ne pronađe ostatke drevnog života na ovom mjestu, lako je moguće da nikad i neće. Ali mislim da će se dogoditi upravo suprotno. I mislim da će u ovoj povijesnoj misiji ovaj rover i pronaći tragove prapovijesnog života. Na što ćemo morati malo ipak pričekati, jer rover će trebati samo 2 mjeseca da raspakira svoju opremu, alate i uređaje te napravi prva testiranja. Jer vi s ovakvim roverom jednostavno ne možete upravljati u realnom vremenu i to držeći joystick kao u videoigrama. Ovisno o poziciji Marsa, signal sa vašim naredbama u najbržem slučaju putuje 4 minute, u najgorem 24. Tako da ste non stop u fazama između davanja naredbi i čekanja na reakciju rovera koji zatim šalje povratnu informaciju koju treba ista količina vremena ne bi li došla do Zemlje. To je jedna od najvećih prepreka i ograničenja prilikom ovakvih istraživanja. Ovaj rover je također opremljen sa jednim tehnološkim novitetom koji ćemo služiti kao scout te tražiti najbolja mjesta za buduće istraživanje. Riječ je o malom dronu helikopteru koji će biti prva ljudska letjelica takvog oblika koja će letiti atmosferom Marsa.
jako zanimljiv novitet koji će nam pokazati kako i pod navodnicima zračni uvjeti vladaju na Marsu, kako će utjecati na letne karakteristike naših letjelica. Ovo je jedna izuzetno važna misija, ako ne i najvažnija misija do sad u povijesti svemirskih istraživanja, jer do sad potraga za životom je bila sporedna stvar u ovakvim misijama, ali sad je postala glavna stvar. Gotovo svi instrumenti na ovom roveru su fokusirani na pronalazak života, a takav pronalazak bi bez konkurencije bio jedan od najvažnijih otkrića u povijesti civilizacije. Jer ne zaboravite već što sam govorio o ovome. Mali korak po korak ka većem razotkrivanju. A kakve stvari bi ovaj rover mogao otkriti ili neki drugi već i otkrio? Ostavio sam za sam kraj ovog videa u kojem ću vam pokazati jednu jako zanimljivu anomaliju i to pronađu na fotografijama drugog Marsovog rovera na drugoj lokaciji na Marsu po imenu Curiosity. To slikano je 2016. godine na jednom fantastičnom gigapanu. Gigapani su gigapikselne panorame. Digitalne fotografije sačinjene od milijardi i milijardi piksela koji pružaju uvid u fantastične detalje Marsove površine i skup fotografije koje možete zoomirati do nevjerojatnih detalja. Ovaj gigapan koji upravo gledate sačinjen je od čak 152 fotografije ultravisoke rezolucije koje su zatim spojene u jednu veliku panoramu. I na ovoj fotografiji se nalazi jedna jako zanimljiva anomalija koja je neke ljude podsjetila na nekakvu neobičnu vrstu biljnog života, to jest na nekakvu vrstu biljke na Marsu. Za ovaj gigapan ću vam naravno staviti link u opisu današnjeg videa, pa možete i sami malo istraživati ovaj čudnovati oblik Marsa i to ultravisoke rezolucije. Anomalija koju ću vam uskoro pokazati nalazi se na ovom mjestu. Da li je ovo mogući digitalni artefakt i greška prilikom spajanja slika ili obična optička iluzija malog usjeka u stijeni koji se širi na donje plato te stvara efekt pareidolije, to jest efekta u kojem naš mozak stvara slike i iluzije u prostoru, iako se one naravno u stvarnosti tamo ne nalaze. Da li je možda riječ o nakupini minerala, to jest prirodnoj geološkoj pojavi koja stvara jako zanimljive uzorke i ovdje na Zemlji? Ili ova anomalija kao što podsjeća neke ljude, nekakva vrsta života i to u obliku nekakve biljke čudnovatog izgleda koja uspravno raste u ovom kršu i pustoši. Ovo je jedna jako zanimljiva anomalija koja je uhvaćena u jako zanimljivom kutu. Kut koji jednostavno ne možemo promijeniti jer samo promjenom kuta gledanja ove fotografije odmah bi mogli vidjeti da li je stvarno optička iluzija u pitanju ili je stvarno riječ o nekakvom obliku života. Nažalost, ostaje nam samo ovaj kut gledanja i baš me zanima vaše mišljenje. Što vi vidite na ovoj fotografiji? Meni osobno možda i najviše vuče na pareidoliju, to jest prirodnu usjeklinu koja se širi na različitim površinama i stvara ovakvu optičku iluziju. Ali tko zna, jedini način za 100% sigurnost je odlazak na lice mjesta i provjera iz neposredne blizine na što ćemo se načekati. Nevezano za ovo malo anomaliju i zanimljivost koju sam htio pokazati na samom kraju današnjeg videa, uvjeren sam kako i dan danas Mars vrvi sa životom. Znamo da u njegovom podzemlju ima tekuće vode. Znamo da se na rubnim područjima polova ta voda u obliku leda i topi te u obliku tekućih bujica slijeva niz padine. Kilometri i kilometri neistraženi duboki kanjona i špiljskih sustava sigurno skrivaju nekakve jednostavne, ali možda i kompleksne oblike života, a možda i puno više od toga. Mislim da će prvi veliki, ali ujedno i mali korak otkrivanju toga biti najnovije istraživanje Marsovog rovera Perseverance kojim će vam tako otkriće i predstaviti kroz iduće 2 godine. Kad novo sve nadodamo sve novosti zadnjih mjeseci i godina, te sve ono što nas čeka u idućih nekoliko godina, poput i Artemis programa, svemirske vojske, razotkrivanje NLO fenomena koji je već počeo, najnovijih znanstvenih vijesti koji su dojučer bila znanstvena fantastika, kao što sam već rekao, baby steps, to jest korak po korak, idućih nekoliko godina će biti u svakom slučaju jako zanimljivo i revolucionarno. I ne zaboravite, vi već živite u zanimljivim vremenima. Vi ste na Balkan UFO kanalu, mjesto gdje istina ponekad djeluje čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav.